Evo i ove godine smo se okupili nakon evo već treći put zaredom, mislim da smo imali i prije nekih skupova pa smo prekidali, pa smo opet nastavili i mislim da je ovo dobra praksa da neke komuniciramo, jer vi gospodarstvenici nosite ukupan teret razvoja društva i svakako da sa vama moramo imati kvalitetnu komunikaciju, iako ovo nije jedina, da ne ispare sad da je ovo jedina komunikacija u godini, mi redovito komuniciramo pojedinačno i skupinama prema potrebama, tako da ovo je jedno možda ugodno druženje kroz jednu pripremu prezentacija i ove godine smo dali nama na prostorne planove, da bi i mi na neki način bili bliže upoznati sa djelovanjem evo institucija na kojima smo mi na čelu. A šta je naša i zadaća? Upravo je da pomognemo vama i ovom narodu da bolje i lakše žive u našem širokom vijegu. A u tom pravcu, evo, mi kao institucija, ja kao gradonačelnik sa svojim službama, trudimo se u toku godine da stvorimo stvarno što je moguće bolji ambijent u širokom vijegu, u svakom pogledu, ne samo u gospodarskom, i sportskom, i kulturnom, i svakom drugom. Nije to ni jednostavno u današnje vrijeme, u vrijeme kad i previše toga crnila ima i u javnosti, tako da treba se ujutro potruditi, ali pošto smo se, mi ste se dokazali dosta od našu prošlost i našu knjižbu i sadašnjost, da bazirajte pozornosti na takve pojave, jednostavno radite ono što znate, a znate, hvala Bogu, stvarati nove vrijednosti. Široki vijek po tim svim pokazateljima i pored ove krize koja već traje godinama, a ti svi ekonomski pokazatelji pa i statistički su dosta dobri, u nekakvom su u uzlaznom trendu, što me veseli, jer danas se čujemo kriza je na sve strane, ali široki vijek i ovaj prostor, ne samo široki vijek, se dobro nose sa svim tim krizama koje nisu i nešto novo za sve vas. Rekao se, naučili smo se nositi sa takvim stvarima, tako smo dokazali i u zadnje vrijeme. S čime se bavimo? Mi znamo šta je nam, svi mi znate šta su nam u problemu širokog vijeka, ne treba previše pameti, imamo mi i pored ovih dobrih stvari, problema i previše, ali evo, pokušavamo da ih umanjujemo. Uglavnom se to radi o komunalnim stvarima koje su u našoj prošlosti vrlo loše urađene bile i u zadnje vrijeme smo pokušavamo evo da smanjimo i riješimo se tih komunalnih problema. U prvom redu pokušavamo osigurati uvjete za život u svim sredinama i ruralnim i ovdje poboljšati u urbanom dijelu. A šta to znači? Znači stvoriti minimalne uvjete, dovesti ljudima vodu i dovesti dobar put i to gdje smo uspjeli, tu će ljudi i ostati i ostaju. I danas smo i smanjili pritisak na ovaj središnji dio ovdje širokog vijeka. Ljudi gdje smo ovo uradili, ljudi su jednostavno i ostaju danas i danas imamo, hvala Bogu, u puno bolje vozne parkove i vozila, tako da nije problem doći iz naših sela u široki vijek, odra posao, ali pod uvjetom da mi osiguramo te minimalne komunalne probleme, što, a to su u prvom redu prometnice i vodovodi.
Da bi mi uspješni bili i razvijali ovaj široki vijek, tu moramo svakako i raditi naše strategije razvoja, moramo raditi naše prostorne planove i ove godine smo donijeli i strategiju razvoja za narednih 10 godina, a u prostoru radi se i prostorni plan županijski i našeg i širokog vijeka, a uporedno rade se i plan, projekti za prometnice od šireg značaja za, ne samo za široki, nego za širu ovu regiju, pa to, i o tom što je večeras čuti malo više od ljudi koji će sudjelovati u večerašnjem ovom programu. Rekli smo da nećemo, pokušamo da vas ne udušimo sa previše priče, pa tako i ja ću prikratiti svoju priču i naglasiti pri kraju da je bitno ove komunikacije između vas gospodarstva i nas institucija. Evo ovdje sjede ljudi iz prosvjetelji iz našeg sveučilišta i tu ćemo morati zajedno raditi neka strategija za budućnost. Jer čini mi se danas da je nekakva disproporcija u odnosu na kadrove svih i srednje stručne spreme i visoko obrazovanih ljudi, potreba na tržištu i potreba u procesima proizvodnje i tehnologijama koje danas mi i naši gospodarstvenici sa tehnologijama s kojima vi danas radite. Evo, neki dan smo imali na tom temu jedan sastanak i određeni ljudi nisu iz širokog brijega, su obišli neke firme i oni su začuđeni. Začuđeni se sa tehnologijom koju su vidjeli, visoko sofisticiranom tehnologijom i količinom te tehnologije u širokom brijegu ovdje i kod naših gospodarstvenika. Da bi ove uspjehe naših gospodarstvenika imali, oni ne mogu sa lošim tehnologijama, zastarjelim tehnologijama, jednostavno moraju pratiti trendove visoko sofisticirane tehnologije i najmodernije tehnologije da bi bili konkurentni na tržištu. A evo, hvala Bogu da ovo što imamo zahvaljujući uglavnom našim ovdje ljudima, našoj pameti, jer ja volim reći sve što imamo zahvaljujući domaće kapitalu i domaće pameti. Ne imamo mi protiv ništa ni stranih investitora, ni stranog kapitala, imamo i toga nešto imamo, ali uglavnom rekao sam da je to na temeljima domaćeg kapitala i to nam je garancija za dugoročni trend takvog uspjeha. Dobro, strani kapitalisti, kapital god je dok ima toga interesa ekonomskog, a sve drugo je zanimljivo. Evo, i pored toga otvorili smo za strane investitore. Ja sam kao gradonačelnik ponosan na sve, na sve vas i na naš život vijek, jer ovdje sam podošao, kad sam se predstavio da sam sa širokog vijeka, sam doživio neke pozitivne ljudi, tako da i nek tako i ostane i neka nam živi široki vijek. Živjeli, hvala.